Između HDZ-a i SDP-a novi otvoreni front. Zoran Milanović najavio je kako pobjedili na izborima, Hrvati iz BiH neće imati pravo glasa na izborima u Hrvatskoj. Milanoviću, koji će morati zbog toga mijenjati i Ustav, iz HDZ-a odgovaraju. Obezvrjeđujete odluku Ustavnog suda i šaljete pogubne poruke manjem, ali nipošto manje važnom dijelu hrvatskog naroda. Hrvatski državljani u BiH 11. su izborna jedinica, ona za dijasporu, no za predsjednika SDP-a oni nisu dijaspora. Zoran Milanović ne osporava njihovo hrvatsko državljanstvo i pravo glasa, ali ne i na izborima ili referendumu u Hrvatskoj. Želimo predložiti i razgovarati o tome da se Ustav u tome dijelu izmjeni. Dok se ne izmjeni, Ustav je takav kakav je. A tu vrstu rasprave HDZ izbjegava. Dakle, nema čistu savjest. HDZ nema čistu savjest. Pozivam premijera Sanadera da o tome javno govori. Za promjene Ustava šefu SDP-a treba će dvotrećinska većina. Stav HDZ-a o glasovima hrvatske dijaspore nije se promijenio. Ako je netko hrvatski građanin i ima hrvatsko državljanstvo, da ima sva prava kao i drugi. Mi ne možemo imati građane prvog i drugog reda. Mi ne možemo imati državljane prvog i drugog reda i različitih kategorija. Znači, ako netko ima hrvatsko državljanstvo ili nečije drugo, on je pred Ustavom jednak, ima sva prava i obveze kao i drugi. Bosansko-hercegovačkim Hrvatima može se pomoći i na druge načine. Odgovaraju u SDP-ovoj središnjici. Zna se optužuju kome je biračko tijelo iz susjedne države naklonjeno. Je li ustavna odredba u interesu i Hrvatske i Hrvata u BiH? U tome se razlikujemo. Mi imamo stav, a HDZ želi profitirati od nečega. SDP-ov stav dijele i u HSLS-u. Mislimo zapravo da bi građani trebali glasovati tamo gdje plaćaju poreze, to je isto istina, o tom smo govorili, ali ako imamo dijasporu, onda bismo doista trebali imati pravu dijasporu, one koji doista predstavljaju našu dijasporu. To nikako nisu ljudi koji žive u zemlji u kojoj su konstitutivan narod. Milanovićeve poteze kritiziraju pravaši. Anto Đapić smatra ih opasnima i za Hrvatsku štetnima. Dobro da ih je već sada najavio u početku praktičke predizborne kampanje, kako bi svekolika hrvatska javnost znala s čime se suočavamo u slučaju pobjede SDP-a na izborima. A Milanovićeve želje jasna su poruka i SDP-ovim biračima u BiH. Na skorim izborima i njihovi će glasovi odlučivati o izbornom pobjedniku.